Dobar vam dan, cijenjeni gledatelji, dobrodošli u Kroniku Hrvatskoga Podunavlja. Emisiju koju vam donosimo iz tjedna u tjedan kako bismo vam prikazali one najzanimljivije događaje i obavijestili vas o svemu onome što se događa u ovome dijelu Lijepe naše. Vukovarski gradski vijećnici usvojili su rebalans proračuna za 2014. godinu, no glavno pitanje koje se postavljalo prije početka sjednice Vukovarskog gradskog vijeća je bilo hoće li Vukovarsko gradsko vijeće većinom glasova donijeti proračun za 2015. Na kraju se ispostavilo da hoće, tako da nema potrebe za raspisivanjem novih izbora u gradu Vukovaru. Hrvatska kriza najbolje se osjeti na istoku države. Vukovarski proračun za 2014. morao je biti smanjen za čak 34 milijuna kuna. Rebalans proračuna prihvaćen je sa 12 glasova za, 5 protiv i 4 suzdržana. Lošu gospodarsku sliku u gradu potvrdio je i sam gradonačelnik Ivan Penava, odgovarajući na pitanje o klimavom poslovanju nekadašnjeg giganta Borova. Podatke imam neformalne, znači neslužbene od strane radnika i također sam upoznat sa time da bi navodno, sve navodno od 8. trebalo ići od 1. da su trebali ići na minimalac. Problemi su očiti, ali kažem službeno, to je to više što imam jesu pritužbe radnika. Vijećničke pritužbe odnosile su se na rad Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara, kojem se normalno funkcioniranje onemogućava zbog nerada predsjednika uprave ministra Branka Grčića. Ja ću se odazvati, smatram da te sjednice trebaju biti u fondu, pa tamana koje zbog obima posla potrebno i za Zagreb otići nije ni to problem, međutim, kažem, za sad je to sve nekakva fikcija, spominju se nekakve telefonske sjednice, međutim, ja ni u tome još nisam sudjelovao niti dobio poziv, ali kažem, to je do gospodina Grčića i njegovih suradnika. I dok kriza sve više raste, sve veća potreba za otvaranjem pučke kuhinje u Vukovaru. Iako je gradska uprava spremna odmah reagirati, upozoravaju da je potrebna velika priprema za to. Projekt je vrijedan 3 do 4 milijuna kuna, a grad će kupovati gotovu pripremljenu hranu i distribuirati ju za 69 obitelji ili oko 200 građana koji ostvaruju kriterije za korištenje tog oblika socijalne pomoći. Ono što ide i što će krenuti već sa proljeća, znači, govorimo o jednom trajnom rješenju, znači izgradnje i opremanja kompletnog. Dok to ne bude, idemo u smjeru jedne privremene varijante gdje bi, znači, na dvije lokacije u Borovu naselju i u Vukovaru bilo posluživanje hrane bez pripreme, tople obroke bi kupovali. Sad su upitani modeli, jel, od koga, na koji način. Lošu situaciju je potvrdio i rebalans proračuna za 2014. a bolje sutra mogao bi donijeti razvoj uobličenu strategiju razvoja, no gradski je dokument teško donijeti kad nema okvira na državnoj razini. Ali ima opet i tu jedna tipično za Hrvatsku slučaj, nemamo uopće strategiju na nivou države, tako da je apsolutno ta vertikala ugrožena sa tim što nemate strategiju na nivou države, pa sad ovdje planirate, ne znam, raketoplana, tamo nemate to zamišljeno, jel, u Zagrebu. Na današnjoj sjednici usvojen je i proračun za 2015. godinu. Proračun je nešto veći od 175 milijuna kuna, dok su rashodi od oko 203 milijuna kuna. No problema ne bi trebalo biti, jer je višak iz 2014. nešto više od 28 milijuna kuna, pa bi godina za gradsku upravu bila zaključena s pozitivnom nulom. Iako veći od ovogodišnjeg, proračun je ovo štednje, pa će primjerice svi u gradskim ustanovama ostati bez regresa, božićnica, toplih obroka i uskrsnica i to po naputku gradskih očeva. Manifestacija Advent u Baranji sada je već postala tradicionalna. Svake godine donosi i nove sadržaje, ali isto tako ostavlja one dobre i prokušane, pa je iz godine u godinu ponuda sve bogatija. Stalni gosti su i mravomrazi. Riječ je o učenicima osnovne škole dr. Franje Tuđmana.
Četvrta nedjelja uoči Božića za katoličke vjernike početak je došašća, slavljenje kojeg je započelo još u 5. stoljeću na inicijativu biskupa Perpetua. Razdoblje je to iščekivanja, nade, budnosti i čežnje, ali i pokore. Simbol došašća su vijenci, često prava mala remek dijela, u što smo se i sami uvjerili za posjete Belom manastiru. Znači, mahovinu moramo po cijelom vijencu iznutra i izvana. I onda uzmemo svijeće i sa ljepilom, odnosno sa žicom, isto moramo zabost od dolje žicu i onda je moramo staviti na vijenac. I onda samo stavljamo te neke kuglice i to tako nešto. Učenici osnovne škole dr. Franjo Tuđman već treću godinu za redom na Belomanastirskoj šetnici održavaju svoj mravomraz, u sklopu kojeg svojim sugrađanima nude ručno izrađene adventske vijence po simboličnim cijenama. Mi se inače bavimo proizvodnjom raznih kreativnih proizvoda, uglavnom su to znači evo ove godine znači vjenčići adventski, jer nam je danas zadnji dan prije prve adventske nedjelje. I već naši građani znaju da mogu doći kupiti vjenčiće ovdje svake godine koje mravci proizvedu. Znači treća godina za redom, sve više djece sudjeluje u našem radu. No osim kreativnog duha, mališani su trebali pokazati i one poduzetnički, kako bi vijenci pronašli svoje kupce, a mališani zaradili nešto sredstava za nastavak kreativnih aktivnosti. To smo mi ručno napravili, puno smo se potrudili za to. I jako je dobro ispalo. Još izdajete i račun? Da. No osim vijenaca bilo je tu i Krampusovi šiba za one koji su bili malo manje dobri ove godine. Djeda. Djeda je bio zločista? Djeda, djeca nisu zločista. Znači šiba je za djedo. Kako vam se sviđa što rade ovi mališani? Ma odlično, moja unuka je sa njima u udruge, odlični su. Trude se i odlični su. Onda se mora i nešto kupiti da ih se potakne da na daljnji rad. Naravno, kupujemo svake godine ponešto od nje, ako je sitnica i sitnicu. Za izradu jednog ovakvog vijenca malim majstorima treba svega 2 školska sata, ali daleko od toga da su mravomrazom završile njihove aktivnosti ovog došašća. Biti ćemo isto tako i na adventu u Baranji, koji organizira turistička zajednica Baranje 6.12. i 21.12. 6.12. imamo jednu ekskluzivnu reviju modnih šalova, naših novih proizvoda ove godine. I eto, pozivamo sve da dođu i na druga 2 sajma na kojima ćemo nastupiti. A pritom i simboličnom kupnjom podržite mališane koji svojim kreativnim radom čine ovo došašće bar malo posebnijim. U Vukovaru je održan 4. poljoprivredni forum, a glavna tema bila je nova poljoprivredna politika. No da bi se donijela nova poljoprivredna politika, zaključak je iz Vukovara, treba se promijeniti vlast i to na vrhu. Razlog tome je to što hrvatska poljoprivreda očito propada, što dokazuje i sve veći porast uvoza i smanjenje izvoza poljoprivrednih proizvoda. Velikim problemima u hrvatskoj poljoprivredi rješenje bi trebala biti nova hrvatska poljoprivredna politika, barem su to planovi u slučaju promjene vlasti na državnom vrhu. U središtu svega bi bila i nova banka za poljoprivrednike. Danas situacija u poljoprivredi i agraru je zaista zabrinjavajuća i na tragu svega toga, slijedom svega događanja što je, u stvari jedino se vidi mogućnost kroz novu poljoprivrednu politiku, kao sasvim jedan drugačiji angažman u kojem će mala i srednja poljoprivredna gospodarstva staviti u fokus cjelokupnog interesa, gdje želimo kroz novu poljoprivrednu politiku razviti funkcionalno održivi model poljoprivrede i poljoprivrednih gospodarstava, koja će napraviti jedan cjelokupni zaokret, jednu cjelokupnu reformu, u pravom smislu riječi same reforme, u kojem će se novoj poljoprivrednoj politika tražiti da poljoprivredna strategija, koju sada nažalost nemamo, koja će biti u potpunosti usklađena sa novim okolnostima i trendovima koje nas očekuje u Europskoj uniji i koja će biti usklađena sa svim drugim strategijama, počevši od gospodarske strategije, strategije turizma, strategije obrazovanja, pa do same pametne specijalizacije, odnosno strategije pametne specijalizacije. Na taj način Hrvatska bi konačno mogla biti samodostatna u poljoprivrednoj proizvodnji. Cjelokupna smisao razvoja te nove poljoprivredne politike ide u smislu da stavi upravo mala poljoprivredna i srednja poljoprivredna gospodarstva u fokus cjelokupnog razmišljanja i poanta naše nove poljoprivredne politike leži da želimo, hoćemo i možemo stvoriti novu prehrambenu i energetsku neovisnost. Put ka boljem sutra za hrvatsku poljoprivredu je udruživanje poljoprivrednih gospodarstava na razini proizvođačkih grupa i organizacija.
Naglasit ću važnost obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva kao temelja naše buduće poljoprivredne politike i kao znači obliku u kojem su većina naših poljoprivrednih gospodarstva, znači temeljem upisnika poljoprivrednih gospodarstva, kako ga razviti, kako educirati naše poljoprivredne gospodarstva i kako krenuti napokon u pravcu udruživanja na razini proizvođačke grupa, odnosno proizvođačke organizacije, kako bi se lakše pripremili za tržišnu utrku, odnosno već smo se trebali pripremiti, ali kako bi se lakše održali u toj tržišnoj utrci sa EU poljoprivrednicima. Dakako da zajednička poljoprivredna politika nudi model, održivi model održivanja i mi smo dosta toga propustili znači u proteklim godinama kako bi naše poljoprivrednike udružili i kako bi znači kroz taj model proizvođačkih grupa, odnosno proizvođačke organizacije bili konkurentni na tržištu. Ovaj put podržava i Europska unija nizom potpora upravo za udruženje poljoprivrednika. U okviru zajedničke poljoprivredne politike, u okviru drugog stupa, znači ruralnog razvoja, postoji dakako i potpora za ovaj oblik udruživanja, odnosno za funkcioniranje proizvođačke organizacije i treba se znači motivirati ova skupina poljoprivrednih proizvođača u raznim sektorima kako bi danas sutra izašli zajednički na tržište. Evo mi u Virovitičko-podravskoj županiji pokušavamo to raditi sa našim povrtlarima, također postoji inicijativa za proizvođače duhana, ali isto tako i za voćarske proizvođače. Na kraju također kako bi poljoprivredna gospodarstva obiteljska poljoprivredna gospodarstva udružene kroz proizvođačke grupe i organizacije mogle što bolje funkcionirati, preduvjete naravno zakonodavni, odnosno institucionalni okvir, a u tom vrlo važnu ulogu treba imati javne službe. Pa ću naglasiti također vrlo važno pozicioniranje, odnosno restrukturiranje koje je potrebno u dijelu javnih službi u poljoprivredi. Kada govorimo o javnim službama, tu prije svega treba naglasiti da je to Agencija za plaćanje poljoprivrede i ribarstva u ruralnom razvoju, poljoprivredna, odnosno savjetodavna služba, kako novi naziv odnedavno ima poljoprivredna savjetodavna služba, ali i Hrvatska poljoprivredna agencija, odnosno Agencija za poljoprivredno zemljište, kako bi bile stvarni servis i pomoć našim poljoprivrednicima, odnosno poljoprivredi, potrebno je restrukturiranje ovih službi, a dakako i jačanje kapaciteta kako bi što više iskoristili sredstava iz EU, znači kada budu ovi fondovi aktivni, kao što znamo još uvijek su neaktivni u dijelu drugog stuba zajedničke poljoprivredne politike, odnosno Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj. Ruralni razvoj mogao bi se potaknuti iskorištavanjem šumske biomase. Drvna biomasa je nedovoljno iskorišten resurs u Republici Hrvatskoj, a isto tako imamo jedan značajan ostatak iz poljoprivredne proizvodnje, koja isto tako treba biti upotrebljena na jedan pametniji način nego što se to čini sada i time možemo znatno poboljšati energetsku bilancu Republike Hrvatske, možemo dovesti do razvoja ruralnih područja te ono što je najbitnije otvoriti zelena radna mjesta. Koliko je te biomase recimo iz poljoprivrede? Imate neke podatke? Nažalost, sve te statističke procjene su vrlo grube. Ja ću reći da u ovom šumarskom dijelu mi sad raspolažemo podatkom od 1,5 milijuna tona, znači ukupno godišnje, a u ovom poljoprivrednom dijelu sigurno još toliko, ako ne i više. To su oni ostaci od poljoprivrede? To su ostaci od poljoprivrede, kukuruzovina, znači slama i sve ostalo. Koje danas gdje završava? Danas, nažalost, nema jednu tehničku, kvalitetnu tehničku uporabu, ali mi bi mogli, recimo, određenim peletiranjem, znači izradom peleta, briketa, miješanjem sa drvom, mogli bismo postići jednu bolju iskoristivost tog resursa. Da, ali znači, što se danas radi s tom zelenom? Danas se ona koristi se u poljoprivredi, znači govorimo o tim ostacima, poljoprivrednici koriste za neke svoje potrebe, ali ona nije u energetske svrhe nije privedena. Znači danas ne radimo tu vrstu peleta, briketa, znači od tog poljoprivrednog ostatka. Dok recimo, mislimo da se kroz program Europske unije Horizon 2020 mogu kandidirati u smislu određeni projekti koji bi imali za cilj izradu novih goriva, znači treće generacije, znači pelet je gorivo druge generacije, a goriva treće generacije koje bi integrirali znači i poljoprivredni i šumski ostatak.
Dosadašnji pokušaj seljačkih prosvjeda pokazali su se kao veliki neuspjeh, pa se nameće pitanje kako ojačati pregovaračku snagu poljoprivrednika, kako na nacionalnoj, tako i na europskoj razini. Postali smo dio Europe, dakle svaka članica europske zajednice što se tiče poljoprivrede ima svoju krovnu instituciju koja oni svi međusobno su napravili jedno udruženje Copaco Ceca i djeluju, dakle, kroz to udruženje direktno na Europsku komisiju i EU parlament prilikom donošenja direktiva, zakona, pravilnika. Dakle, jedna institucija koja se udružila prvo na nivou država, zatim na nivou Europe i kao takvi imaju, su zaista snažni i jedinstveni i doslovce itekako kroje ono što će biti u poljoprivredi u budućnosti gotovo 20 godina. Pa ako se ne udružimo, dakle, prvo što moramo napraviti, moramo se udružiti na nivou države. Dakle, moramo imati krovnu instituciju koja jedino kao takva može biti član Copaco Ceca. Mi smo postali članovi tog udruženja jer ispunjavamo uvjete, dakle, pokrivamo cijeli teritorij Republike Hrvatske. I članstvo u tom udruženju je doista skupo, košta nekoliko desetaka tisuća eura. Mislim da niti jedna udruga od 1130 registriranih sa imenom poljoprivreda to ne može napraviti. Što se prije udružimo, prije ćemo moći sudjelovati u raspravama i krojiti svoju sudbinu što se tiče poljoprivrede u Hrvatskoj. Koju granu hrvatske poljoprivrede prvu spašavati, teško je reći, no stočarstvo bi trebala biti osnova. Udruživanje kao pojam je nešto što definitivno Hrvatskoj trebamo. Mi smo to učinili, organizirali smo se ove godine kao udruga obiteljskih poljoprivrednih gospodarstva Hrvatske, ali i prije toga, 15 godina mi već radimo na tome kako bi se udružili i nama je drago da politika govori o tome da se treba udružiti. Ja se nadam da će konačno to i shvatiti, da će konačno to početi provoditi, ne da bi kontrolirali obiteljska poljoprivredna gospodarstva i sustav, nego jednostavno da bi otvorili vrata i da se ta naša poljoprivreda krene zaista u tom smjeru koji je obiteljsko gospodarstvo, prostor, proizvodnja hrane, zapošljavanje, mladi i ostalo o čemu se jako puno priča. Napravili smo, imamo benefita, ali benefit je došao samo znači iznutra od nas, aktivnošću svakodnevnom i uspjeli smo promijeniti neke tijekove u hrvatskoj poljoprivredi, u biti na stranu obiteljskih poljoprivrednih gospodarstva. Farme muznih krava svakodnevno propadaju. Da li je najteža situacija trenutno u mljekarstvu? Po vama, koja je to prva grana poljoprivrede koja bi mogla napraviti neki bum i neki iskorak ka tome da počne pozitivno poslovati? Prva grana u hrvatskoj poljoprivredi i općenito u poljoprivredama razvijenih zemalja Europe je govedarstvo. Ono je generator poljoprivredne proizvodnje i svaka zemlja koja drži do sebe i do svoje poljoprivrede ima izuzetno puno daje naglaska na govedarstvo i očuvanje obiteljskih poljoprivrednih gospodarstva koji žive u prostoru i koji se bave tom proizvodnjom. Ono je radno intenzivno, zapošljava, tako proizvodi meso i mlijeko i da ne idem dalje. I definitivno bi u Hrvatskoj to trebali, na govedarstvo bi se trebalo staviti naglasak, pa onda na svinjogojstvo, uglavnom na stočarstvo, ali je to dug proces. Ali i znajući da je to dug proces i da je danas izuzetno teška kriza u Hrvatskoj, da trebamo gotovo kirurške rezove učiniti da bi se nešto napravilo, da bi se izvukli iz ove apatije i ove nelikvidnosti uopće, trebalo bi paralelno raditi sa ostalim poljoprivrednim proizvodnjama, znači onima koji su nam prihvatili ili povrtlarstva i ratarstva i nekoj specijaliziranom proizvodnju, samo opet ne zaboravi stočarstvo. Stočarstvo se mora uložiti i to mora biti strateška opcija naše zemlje za budućnost. Kako bi se zaustavio izvoz, kako bi se povećala proizvodnja, kako bi se zadržala znači taj ekološki pristup, biti poljoprivreda bez stočarstva, u biti ratarstvo i stočarstvo su komplementarne grane poljoprivrede, to znamo već što i ptice na grani pjeva, jednostavno jedno bez drugog ne ide, pa onda i ekologija i zaštita prirode i taj odnos čovjeka prema prostoru, jednostavno bez stočarstva to ne može funkcionirati. Hrvatska je trenutno daleko od samodostatnosti. Žitarice su jedini proizvod kojeg proizvodimo dovoljno. Kod proizvodnje voća i povrća imamo nekakav pad od nekih 10%, slično je i u mlijeku i u stočarstvu. Pokušali smo napraviti usporedbu po jednoj relativno jednostavnoj, ali vrlo indikativnoj metodi, dakle
koliki je udio vlastite proizvodnje Republike Hrvatske. Dakle, kad na našu proizvodnju, kad od nje oduzmemo ono što izvezemo i kad dodamo onome što uvezemo, to je praktično naša domaća potrošnja tih proizvoda. Pokušao sam usporediti, dakle, koliko od te domaće potrošnje u stvari sami proizvedemo. I podaci pokazuju da je u primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji situacija relativno zadovoljavajuća. Dakle, kod žitarica i oraničnih usjeva čak nešto više proizvedemo nego što je domaća potrošnja, dok je kod voća, povrća i ostalih sirovina u stvari dakle negdje oko 95%. Međutim, kada krenemo na proizvode prerade, dakle kada usporedimo proizvodnju, recimo i uvoz svježeg mesa, svinjskog, goveđeg, banalnog kruha, ispada da praktično samo kod recimo svinjskog mesa ispada da samo 50% količina koje se utroše na domaćem tržištu mi sami proizvedemo, dakle da 50% uvozimo. Kod govedine je tu nešto situacija malo povoljnija, ali ne puno, dakle nekih 80% sami proizvodimo, dok je, dakle, kažem, banalna stvar da čak 85%, da samo 85% svježeg kruha, dakle 15% svježeg kruha mi uvozimo. Aktualna situacija u poljoprivredi posebice je teška na hrvatskom istoku. Svakih 40 minuta jedan OPG u Hrvatskoj prestane poslovati. Zanimljivo je da prije su oni bili u dohodovnoj potpori, sad je neki povlašteni status, tako se to sad kaže, dakle više nisu u razilu poljoprivrede jer smo članice Europske unije, pa ni ne može tako, ali broj onih koji su izvan poljoprivrednog biznisa je sve veći, što je malo čudno. S druge strane, presija poreza na postojeći raste. Pa evo sad smo malo našali, dakle, crnog humora, Gunjanci, Rajevčani, Račani koji su potopljeni imaju porezne obveze koje su odgođene, nisu izbrisane. A sad zamislite, netko tko u takvoj nevolji još uvijek plaćati obaveze će morati, ovako ili onako, a trebao biti kandidat u tržnoj utakmici za zemljište, pa na tržu neće niko biti milosrdni i reći tebi ću jeftinije jer si imao nevolji probleme. Dakle, to se izuzetno loše odnosi na tržna gospodarstva i ukoliko se zakonodavni okvir ne promijeni, to znači i novi status. Neko mora reći što obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo jeste u pravnom smislu, organizacijskom smislu, gospodarskom smislu i koju on poziciju stvarno treba imati, odnosno koje olakotne okolnosti on mora uživati da bi opstao. Je li poljoprivredno površine u našoj županiji sve u funkciji? Ima tu neki? Ma tu nema nikakvih problema, dakle sve su u funkciji, ako nešto je izvan funkcije, to je možda zbog vlasničko-pravnih odnosa ili nečega. Dakle, to dajem glavu na pamet da nije više od 50 hektara od 150 tisuća. No, u Hrvatskoj je stalno pričano o tome milijunu, nevažno koliko, da li on 100, 200, 300, 500 ili milijun hektara, no zanimljivo je da u zadnjih 5 godina niti jedan hektar nije stavljen u funkciju. Hajde da se malo sad opet našli na crni način, ispada da bilo lakše razminirati Hrvatsku nego poljoprivredne površine koje su poljoprivredne stavljene u funkciju. Očito da tu treba promijeniti model. Jer sadašnji model gdje potencijalni korisnik mora sve staviti u funkciju, to je za njega administrativno, financijski, vremenski napor, niko to ne želi. Dakle, ako ima svoj kapital, on će to negdje drugi uložiti. Očito će Hrvatska morati odlučiti da će ona to učiniti. Ako smo mogli razvinati Hrvatsku, isto tako možemo onda vratiti poljoprivredno zemljište u funkciju na način da to radi Hrvatska preko agencije, preko institucije, preko ustanova, preko javnih poduzeća, šuma, vodoprivrede, javnih radova. Ima način, ali očito o tome se ne misli. Za minimalni iskorak naprijed potrebno je puno truda te suradnje svih resora. Nikad nije bilo lošije, a koji su razlozi? Stvar je nedvojbena. Zakonodavni okvir koji nije prihvatljiv za nas, administracija koja nije uspješna u smislu provedbe nekih aktivnosti, a s druge strane Hrvatska je prilično u nesretno vrijeme ušla u Europsku uniju, nismo više od članica CEFTA da lakše tržimo, veliko tržište, nemilosrdno melje, sad se taj ruski embargo u načuncima poljoprivrede, 100 čuda po nama ušinilo. Kako izaći iz krize? Fino rečeno, dakle, izaći iz krize možemo samo novom hrvatskom poljoprivrednom politikom, a to znači pokušati pametnije upravljati sa prirodnom vodom, dakle tlom i vodama, pokušati osigurati da onaj doprinos koji poljoprivreda može dati energetskoj učinkovitosti Hrvatske iskoristi kroz biomasu, dakle bioplinska postrojenja ili kroz brzo rastuće nasade. Dakle, čudno je da Hrvatske šume otpuštaju ljude u isto vrijeme dok imamo milijun hektara koji nije u funkciji, novi način distribucije financijskih sredstava, dakle mora se naći način kako posrnule posokoliti ili kako za one koji će biti kandidati osigurati prihvatljive izvore da mogu uspješno kandidirati, što i vrijedi. Vidjet će danas, bit će svjedočanstava da čovjek odustaje od IPARD-a jer predugo traje, za njega je to financijski i jednostavno realno gledajući napor i ne želi ući u takvu igru dok je to neizvjesno. Trebamo se tako isto bolje organizirati. Naime, prvi pravi novci koji će dobiti seljačkog gospodarstva jednom su dijelu kroz neke aktivnosti i investicije, ali će najviše novca moći povući proizvođačke grupe i proizvođačke organizacije. Mi, nažalost, u Hrvatskoj još uvijek nemamo formirane proizvođačke grupe. Odnedavno, tek od prije 10 dana su zakonodavni okvir tek dan,
Dakle, pred nama je sad godina organiziranja, godina pokušaja uspješnog kandidiranja. I s treće strane, mislim da je došlo vrijeme da hrvatski seljak snažno osnaži svoju pregovaračku poziciju. Pokazalo se da prosvjedima ne požele rezultate, s druge strane ga ne uvažavaju jer nije dovoljno snažan. Očito će biti prisiljen dobro se organizirati, povjerenje dati prema nekolicini koja će oni snažno zastupati. I ono što je po nama najvažnije, poljoprivreda mora dospjeti u druge strategije. Ja sad budimo iskreni, ministar turizma u stvari ministar poljoprivrede, ako želimo naš proizvod na Jadranu. Ministar energetike ili gospodarstva je ministar poljoprivrede, ako želimo da tih 5% zelene energije koje je Hrvatska obvezna po onoj famoznoj 20-20-20, dakle, morali bi i drugi ministri početi voditi brigu o poljoprivredi. Ona nije samo proizvodnja hrane, ona i okoliš, energija i društvo. Tako da imamo potrebu stvarno promijeniti hrvatsku poljoprivrednu politiku s drugih osnova, ali sa puno više zauzeća aktera svega toga. Poljoprivreda je trenutno generator velikih realnih gubitaka, no i potencijalno izgubljene dobiti. Deficit u prehrambene bilance koja će ove godine dosegnuti oko 1,5 milijardu dolara. Hrvatska godišnje gubi 2-3% brutodruštvenog proizvoda i negdje oko 50.000 radnih mjesta. To je dugoročno neodrživa i neprihvatljiva situacija koja se može promijeniti prije svega sljedeći europska iskustva potičući razvoj obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava da bi ona došla do jedne razine kad mogu biti ekonomski učinkovita i održiva. O tome će između ostalog biti riječi i na ovome forumu, kako sve politike preoblikovati na način da podržavaju taj rast obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva od današnjih 3 do 5 hektara veličine, prema austrijskim 20 hektara i prema bavarskih oko 80 hektara u prosjeku. To je ono što se nalazi ispred Hrvatske, ako želi postići samoodrživost u prehrani, a zemlja kakva je Hrvatska sa ovim prirodnim resursima, bogatstvima, nema razloga da to ne bi postigla. Također, značajno je da u ovom trenutku kad u Europi se najavljuju veliki investicijski projekti, posebno u infrastrukturu, i kad će za to biti predviđena velika sredstva, da vidimo što je Hrvatska i hrvatska vlada napravila, da između ostalog kandidiramo naše projekte koji imaju hrvatsku, ali i srednjeevropsku važnost. Jedan od takvih projekata je izravno vezan i uz hrvatsku poljoprivredu. Znači, nizinska pruga Rijeka-Zagreb, a od Zagreba uređenje plovnosti Save od Zagreba do Vukovara, to je rješenje kako povezivanja jadranskih luka sa srednjom Europom, što je interes ne samo Hrvatske, već Mađarske, Slovačke, Češke i dalje, već je to u isto vrijeme i jedan aktivan odgovor na ove poplave koje nam se iz godine u godinu događaju, a u isto vrijeme to je i rješenje pitanja navodnjavanja Slavonije. Znači, što je Hrvatska napravila da kandidira taj projekt koji nije samo hrvatski, već je srednjeevropske važnosti, što je naša vlada napravila da stvori saveze unutar Europske unije, a tu ponavljam, Mađarska, Češka, Slovačka, Hrvatska, koji imaju interesa za takve projekte i njihove pozitivne posljedice u trenutku kad Europa ima i najavljuje dovoljno novca. Nama je recimo poznato da su Slovenci već kandidirali Koparsku luku za taj novi europski investicijski ciklus. Što je napravila Hrvatska? Poljoprivreda je bila jedna od glavnih tema i koordinacije svih 5 slavonskih županija. Naša poljoprivreda je u vrlo teškoj situaciji. Voda je došla do grla, cijelo Hrvatsko je teško, ali ovdje kod nas snažno teško. Gotovo je sve izgorilo, svaki dan jednog OPG-a propada, svaki sat. U Hrvatskoj kod nas najviše. Zato je forum organizira se i on je pod nazivom Nova poljoprivreda politika. Smatramo da ministarstvo ne organizira dobro. Za nas, za razvoj svih županije, je izuzetno bitno poljoprivreda broj 1, a smatram da se može. Zato je ovdje skupljena struka, regionalna samouprava, lokalna samouprava, komora, struka iz fakulteta, struka iz ekonomije, iz poljoprivrede. Mislimo da može i evo, zaključci ovoga foruma će biti i politika svih naših županija slavonskih u interesu razvoja poljoprivrede i spašavanja ovog našeg prostora i radnih mjesta i razvoja.
Najveći problem trenutno je nemogućnost korištenja sredstava iz Fonda za ruralni razvoj. Novac koji uistinu može pomoći ovoj našoj napaćenoj poljoprivredi, nažalost, mi smo jedina država koja je članica Europske unije, više je do ovog trenutka uplatila u fond, odnosno članarinu u zajedničku blagajnu, nek što je dobila. Prema tome, ključno je to što hitnije, što brže napraviti i ispraviti one nesuglasice, onih 300 i toliko primjedbi na program koji je prezentiran Europskoj komisiji i da krenemo sa korištenjem tih sredstava. Jer uistinu danas je problem ne samo poljoprivrednih gospodarstava, onih malih koji su zbog razno raznih razloga u problemu i koji će zapravo prestati se baviti poljoprivredom, nego danas je naš problem što ona poljoprivredna gospodarstva koja raspolažu sa kapacitetima koji besprijekorno i rekao bi bez, ajmo biti umjereniji, bez problema funkcionira u EU, u Hrvatskoj su u velikom problemu. Dakle, problem je sustavne prirode, problem je nedovoljne organiziranosti i nepraćenja tih poljoprivrednih gospodarstava koje uistinu su sad na rubu i ako u što skorije vrijeme ne dođu ta sredstva iz ruralnog razvoja, mislim da ćemo biti u još većim problemima jer poljoprivredno gospodarstvo od veličine 50-ak, 100 hektara, 50 muznih krava ili toliko tovnih svinja su u problemu. Dakle, oni koji su nositelji i koji moraju biti generatori oporavka poljoprivredne proizvodnje kod nas u Slavoniji, šire i u Hrvatskoj. Jeste li donijeli kakve konkretne zaključke na današnjoj koordinaciji? Zapravo, mi smo danas nazvali ovaj i forum i koordinaciju da ćemo iznati ovdje nekakva svoja viđenja, nekakvu novu poljoprivrednu politiku, gdje uistinu prva stvar i prvo ono što treba sačuvati je ta osnovna obiteljska gospodarstva, značajnije veća, da bismo sačuvali poljoprivredni, odnosno prostor, da ne bismo dobili zapuštene oranice. Mi smo trenutno, ajde moram to reći, i dolazeći ovdje u Vukovar pomalo nezadovoljni, ja sam po prirodi stvari i te poljoprivredne struke razočaran da je vrlo malo traktora, puno neobranih i neizvežene repe, puno neobranog kukuruza. Dakle, vidi se jedna apatija, jedna depresija na tom selu i naš je nekakav zaključak da sve moguće snage se moraju usmjeriti u realizaciju onoga što sam rekao, mjere ruralnog razvoja i naravno onda samo po sebi u organizaciji će se stvari pomalo rješavati, ali suštinski moramo pomoći poljoprivredi i u protivnom teško je predvidjeti zapravo i ne želim uopće reći kakav će to scenarij biti, da mi kao Hrvatska sa toliko malo stanovnika sa toliko potencijala da mi u ovom trenutku nemamo samodostatnu poljoprivredne proizvodnje, to je uistinu nedopustivo. Ne napravili se hitno velike promjene u 5 slavonskih županija, nastavit će se veliki trend propadanja OPG-a, no i iseljavanja mladih. Došli smo do kraja još jedne kronike Hrvatskog Podunavlja. Hvala vam lijepa što ste bili uz nas i vidimo se za točno tjedan dana. Doviđenja.